Dakle, mi ćemo krenuti s prvim krugom, pitanje ćemo najzmijenica postavljati, dakle, Bona i ja. Pitanja su proizišla, kao i sve, dakle, u akademijskoj solidarnosti, od ozdo konsultacijama i raspravama, tako da smo vjerojatno negdje pojačili akcente, negdje smo možda propustili, ali velim, mislim da je dovoljan razlog, dakle, da velika količina vremena pripadne vama, pa da onda možemo i stvari koje smo mi propustili postaviti. Dakle, prvo pitanje je upućeno Miloradu Pupovcu po prilici po našem scenariju i tiče se procedure i takozvanog drugog kruga javne rasprave s imenovanim povjerenstvima. Dakle, kao što znate, 10. prosinca 2010. su imenovana povjerenstva. Nazoš se zadnji put o toj problematici oglasio službeno priopćenjem 24. siječnja 2011. kad je pokušao, dakle, odgovarati na neke naše javne upite. Dakle, odnosno, pokušava izići s nastupom da mi obanjujemo na određeni način javnost. Prije 15 dana je navodno nešto usuglašeno oko zakona o visokom obrazovanju i zakona o znanosti, zakona o sveučilištu se iz tih polova vijesti uopće ne spominje, dakle, posrijedi jedna vrlo zanimljiva situacija. Dakle, htjeli bismo postaviti pitanje što je taj fantomski drugi krug javne rasprave, gdje su njegova uporišta i čini se da postoji nekoliko zgodnih dokumenata koje je upravo izradila sama vlada. A to su, dakle, smjernice za primjenu kodeksa savjetovanja sa zainteresiranom javnošću o postupcima donošenja zakona i drugih propisa javnosti. Jedan vrlo složeni dokument koji je zapravo ovim činom sveden na političku karikaturu. Pročitat ćemo samo 4 bitne točke iz tog dokumenta, u njemu se čak u nekoliko navrata spominje akademska zajednica. Veli sljedeće. Prvo, pravodobno informiranje o planu donošenja zakona, drugih propisa i akata. Drugo, dostupnost i jasnoća sadržaja postupka savjetovanja. Treće, jasno naznačen rok provedbe internetskog i drugih oblika savjetovanja. Četvrto, povratna informacija o učincima provedenog savjetovanja. Te peto, usklađenost primjene standarda i mjera savjetovanja u državnim tijelima. Dakle, ništa od ovih 5 točaka ili 5 načela nismo osjetili ili nismo vidjeli kad su posrijedili zakoni koji se drugo donose, a duboko zadnju dakle, u strukturu akademskog, visokoobrazovanog i znanstvenog polja. Kako gledate dakle, na cijeli ovaj scenarij druga kruga javne rasprave? Pa prvo, to je pretpostavljam stvar samo ministarstva znanosti, sporta i obrazovanja, a ne toliko vlade kao cjeline. I pretpostavljam da su odluke u vezi sa formiranjem tih povjerenstava, kao i ovih strategija komuniciranja donešene unutar samog ministarstva i nisu nužno morali proći nekakvu konzultaciju u vladu. Što znači da je cijela stvar zapravo još uvijek u retoriku samog ministarstva i da vlade je moguće samo da je dobivana suglasnost da se pristupi izradi zakona, a da vlada kao cjelina je još uvijek imala priliku da o tome raspravlja. A još manje članice vladajuće koalicije. I ono što samo mogu reći, kao što sam se u jedinoj prilici oglasio povodom toga, u svojstvu saborskog zastupnika i člana vladajuće koalicije, jeste da je doista neophodno poštivati proceduru komuniciranja koja za ovu vrstu materije i za ovu vrstu zakonskoga sadržaja, a to znači sveučilišta i znanosti, visokog obrazovanja, je neophodno da se uključi otvorenije, šire, nego što je to bio slučaj do sada. Mi samo čujemo da postoje različite faze u izradi zakona. I mi bismo naravno mogli doći do teksta zakona pod određenim prijedlogama. Zakona pod određenim okolnostima, ali to bi kod nas stvorilo jednu vrstu obaveze koju mi još nismo spremni preuzeti. I zato bih htio zahvaliti vama koji ste na najbolji prigodu da se uključimo u raspravu na ovoj drugoj strani. Dakle, na strani onih koji nisu do sada imali priliku osim temeljem samoorganiziranosti, temeljem vlastitih
inicijativa reći što misle o same stvari, a onda i onome što je dolazilo u obliku prijedloga zakona. Tako da, barem ja sam danas, odnosno večeras, ovdje došao zbog toga da bih s jedne strane čuo sve ono što ne samo mogu pročitati iz dokumenta koji su u opticaju, nego i iz ove rasprave koja će se ovdje večeras voditi. I istovremeno kao da bih sebi kao saborskom zastupniku stvorio onu vrstu obaveze koju kao zastupnik zapravo moram imati okrenut prema onima kojih se zakon tiče, a ne samo prema onima koje zakon predlaže. Da završim. Dakle, to je još uvijek stvar Ministarstva znanosti, sporta i obrazovanja, a koliko još stepenica ili puta taj prijedlog zakona treba doći da dođe do Vlade, a potom onda do vladajuće koalicije, pa potom onda do Sabora, to naravno ja ovdje trenutka ne znam. Ja samo znam da postoji interes vjerojatno u ministarstvu da se cijeli put pređe što je moguće brže i što je moguće prije. Ali ne vjerujem da je moguće da prođe tako, ali prethodno ne bude raspravljen na svim ovim fazama koje znam da stoje na tom putu. Hvala na odgovoru. Sad imamo pitanje za profesora Flegu. Dakle, kako objašnjavate laviranje stranačke politike koja dolazi iz ministarstva, znanosti i obrazovanja i sporta, odnosno, dakle, da pojasnimo, najprije aktualan bio koncept zemlje znanja, zatim je taj koncept negdje nestao netragom kad je nestala i osoba koja je na njemu temeljila stranačku političku karijeru. U tom razdoblju, dakle, sveučilišta su se otvarala svaki drugi dan, a onda odjednom slijedi zatišje i dijeta koja se posvrtko udara sa medijskim napisima o neradu i korupciji u akademskoj zajednici. Dakle, kako možete objasniti promjenu te stranačke politike iz ministarstva, dolazi iz ministarstva? Bez obzira što velika većina nas i na ovom fakultetu zastupa odgovarajuće prosvjetiteljske zasade, to jest da se prava odluka mora donositi temeljem odgovarajućih spoznaja i znanja. Dođete u životu odgovarajuće situacije u kojima ne možete niti objasniti, niti dokučiti bilo kakav smisao nečijih postupaka, bez obzira što taj netko nastoji uvjeriti kućanstvo i publiku da su ti postupci najbolji mogući, samo kućanstvo i publika to još nije osvijestilo. Ja ne mislim da postoje oscilacije u ministarstvu, nego postoje glavinjanja. To su glavinjanja koja su na izgled komična, ali zapravo koja su u osnovi bilo tragična. Glavinjanja u kojima postoji strahoviti raspon između označitelja i označenog, između riječi i stvari, između onoga što se kazuje i onoga što se želi kazati. I kada, samo da vas podsjetim, kada zapravo nestane veza između riječi i stvari, onda se medicinskim jezikom to naziva ludost ili ludilo. To se naziva ludilo. I mi smo zapravo, što se tiče obrazovne politike, na granici ludila. Jedno smo govorili, drugo smo, odnosno oni koji su imali oblasti u svojim rukama, jedno su govorili, drugo su pogatkali i sasvim suprotno tome činili. I mogao bih vam navesti mnoštvo primjera iz kojeg je to pokazano i dokazano. Recimo, raskorak između onoga što se proklamiralo i onoga što se za te proklamacije davalo ili ulagalo. Raskorak između, na primjer, strahovite mega propagandne mašinerije ili propagandne mega mašine da se u hrvatsku znanost i obrazovanje nikada nije ulagalo kao do sada. Kolegice i kolege, u proteklih 7 godina. I to sam ja mislim rekao i na proteklih.
proračun za obrazovanje i znanost je padao, a ne rastao. Ili je državni proračun porastao 60 i nešto posto, proračun Ministarstva znanosti i obrazovanja je rastao nepunih 50%. On je padao. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, primjere bismo mogli nizati. Ovo što je kolega Pupovac rekao, da je cijela stvar unutar diskursa ministarstva, je teza, statement s kojim bih se ja djelomično složio, jer onoga trenutka kada vlada donese neku odluku, neki kodeks, onda on postaje obavezan za sve segmente vlade. Kada najviši organi državne uprave ne poštuju ono na što su pristali, dakle kodeks vlade, onda vas zapravo to počinje strašiti. I na taj način vlada sebe pretvara u strahovladu. Kada vas vlada straši, onda je to strahovlada. Zapravo, mi smo na granici strahovlade. Jer ministarstvo sasvim arbitrarno postupa u odnosu na ono na što je samo pristalo donoseći odluku u kodeksu vlade o proceduri donošenja zakona. A pritom, mislim, što se glavinjenja tiče, ipak želim istaknuti da je Ministarstvo znanosti, kulture i obrazovanja kod oba ova ministra ima jedan neprekinuti kontinuitet. Taj neprekinuti kontinuitet je nešto što bih ja nazvao neporecivim talentom. Neporecivi talent se sastoji u tome da je ministarstvo kao svoje vanjske suradnike i eksperte redovito biralo ljude iz najbolje polovice njihovih kompetentnosti. U ovoj zemlji postoji 30 ljudi koje ja znam koje su up to date europski zbivanje obrazovanja, a sigurno ne znam sve. Nijedan od njih nije angažiran ni u jednom projektu Ministarstva znanosti i obrazovanja i športa. Niti jedan od onih koje ja znam, a ja sigurno ne znam. I to je, meni se čini, nešto što samo po sebi na činjeničnoj razini, ne treba da mi ti interpretati, dezavuira sve one deklaracije o društvu znanja, o znanstvenom napretku, o znanju kao strategijskom elementu hrvatskog društva i tako dalje, o pristupanju Europskoj uniji, gledajte mi se po pristupanju Europskoj uniji, što se znanosti tiče. Jedne lijepe 2003. godine smo izdvajali za znanost 1,24% bruto nacionalnog proizvoda. I onda smo razmišljali o tome kako da se upnemo da do 2010. godine postignemo europski standard od 3% bruto nacionalnog proizvoda. I u vrijeme kada se toliko strašno ulagalo u znanost i kada je sadašnja situacija tobože bila izrazito superiorna u odnosu na sve ostale situacije, ulaganja u znanost padaju. Mi smo nekako izračunali da su ona danas 0,7 ili 0,71%. Oni iz vlade nas opominju da ne falsificiramo podatke jer su 0,8%. A u zadnje 4 godine, gotovo da bismo mogli reći da ulaganja u znanost sumativno opadaju u apsolutnim iznosima. I to ludilo postaje neizdrživo. Pogotovo ukoliko je znanost ona ključna razvojna poluga na kojem počiva suvremeni svijet, suvremena Europa, u krajnjoj konsekvenci ono društvo, onaj klub, ona skupina država koje se želimo priključiti u, ja se nadam, skoro budućnosti. Tako da, ja nažalost nemam objašnjenja i odgovora na vaše pitanje, ovo su bile tek neke usputne observacije, jer je čovjeku nekako lakše kada katarzički postupi i svoje muke podijeli sa svojim sugovornicima.